أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Onima koji se zakunu da se neće približavati ženama svojim, rok je samo 4 mjeseca. Iako se vrate ženama, pa Allah zaista prašta i milostiv je. Raspuštenice neka čekaju 3 mjesečna pranja i nije im dopušteno kriti ono što je Allah stvorio u matericama njihovim, ako u Allaha i u onaj svijet vjeruju. Muževi njihovi imaju pravo da ih, dok one čekaju, vrate ako žele dobro djelo učiniti. One imaju isto toliko prava koliko i dužnosti prema zakonu, samo muževi imaju prednost pred njima za 1 stepen. Allah je silan i mudar. Pa ih ili velikodušno zadržati, ili im na lijep način razvod dati. A vama nije dopušteno uzimati bilo šta od onoga što ste im darovali, osim ako se njih dvoje plaše da Allahove propise neće izvršavati. A ako se bojite da njih dvoje Allahove propise neće izvršavati, onda im nije grehota da se ona otkupi. To su Allahovi propisi, pa ih ne narušavajte. A oni koji Allahove propise narušavaju, nepravedni su. Kada pustite žene, onda ih, prije nego što ispune njima propisano vrijeme za čekanje, ili na lijep način zadržite, ili ih velikodušno otpremite. I ne zadržavajte ih da biste im učinili nasilje. A onaj ko tako postupi, ogriješio se prema sebi. Ne igrajte se Allahovim propisima i neka vam je na umu blagodat koju vam Allah daje i knjiga i mudrost koju vam objavljuje, kojom vas savjetuje. Allaha se bojte i da Allah sve zna, na umu imajte. Majke neka doje djecu svoju pune 2 godine, onima koji žele da dojenje potpuno bude. Otac djeteta ih je dužan prema svojoj mogućnosti hraniti i odijevati. Niko neka se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne smije trpiti štetu zbog djeteta svoga, a ni otac zbog svoga djeteta. I nasljednik je dužan sve to. Ako njih dvoje na lijep način i sporazumno odluče dijete odbiti, to nije grijeh. Ako zaželite da djeci svojoj dojilje nađete, pa nije grijeh kada od srca ono što ste naumili dadete. Allaha se bojte i znajte da Allah dobro vidi ono što radite. Nije vam grijeh ako žene pustite prije nego što u odnos s njima stupite, ili prije nego što im vjenčani dar odredite. I velikodušno ih darujte darom, zakonom propisanim, imućan prema svome stanju, a siromah prema svome. To je dužnost za one koji žele dobro djelo učiniti. A ako ih pustite prije nego što ste u odnos sa njima stupili, a već ste im vjenčani dar odredili, one će zadržati polovinu od onoga što ste odredili, osim ako se ne odreknu, ili ako se ne odrekne onaj koji odlučuje
o sklapanju braka. A ako se odreknete, to je bliže čestitosti. I ne zaboravite da jedni prema drugima velikodušni budete. Ta Allah zaista vidi šta radite. Raspuštenicama pripada pristojna otpremnina. Dužnost je da im to daju oni koji se Allaha boje. O vjernici, zabranjuje vam se da žene kao stvari nasljeđujete preko volje njihove i da im teškoće pričinjavate s namjerom da nešto od onoga što ste im darovali prisvojite, osim ako budu očito zgriješile. S njima lijepo živite, a ako prema njima odvratnost osjetite, moguće je da je baš u onome prema čemu odvratnost osjećate Allah veliko dobro dao. Ako hoćete da jednu ženu pustite, a drugom se oženite, i jednoj od njih ste dali mnogo blaga, ne oduzimajte ništa od toga. Zar da joj to nasilno oduzmete, čineći očigledan grijeh? A ako se bojite razdora između njih dvoje, onda pošaljite jednog pomiritelja iz njegove, a jednog pomiritelja iz njene porodice. Ako oni žele izmirenje, Allah će ih pomiriti, jer Allah sve zna i o svemu je obaviješten. Ako se neka žena plaši da će joj se muž početi oguniti ili da će je zanemariti, onda se oni neće ogriješiti ako se nagode, a nagodba je najbolji način, da ljudi su stvoreni lakomi. I ako vi budete lijepo postupali i Allaha se bojali, pa Allah dobro zna ono što radite. A ako se njih dvoje ipak rastave, Allah će ih iz obilja svoga neovisnim učiniti. Allah je neizmjerno dobar i mudar. O vjernici! Kad se vjernicama oženite, a onda ih, prije stupanja u bračni odnos, pustite, one nisu dužne čekati određeno vrijeme koje ćete vi brojati, već ih darujte i lijepo ih otpremite. Oni od vas koji ženama svojim reknu da im nisu više dopuštene, kao što im nisu dopuštene majke njihove, a one nisu majke njihove, majke njihove su samo one koje su ih rodile. Oni, zaista, govore ružne riječi i neistinu, a Allah sigurno briše grijehe i prašta. Oni koji ženama svojim reknu da im nisu dopuštene, kao što im nisu dopuštene majke njihove, a onda odluče da s njima nastave živjeti, dužni su, prije nego što jedni drugo dodirnu, da jednog roba ropstva oslobode. To vam se naređuje, a Allah dobro zna ono što vi radite. Onaj koji ne nađe, dužan je da 2 mjeseca posti uzastopce prije nego jedno drugo dodirne. A onaj ko ne može, dužan je da 60 siromaha nahrani, zato da biste potvrdili da u Allaha i poslanika njegova vjerujete. To su vam Allahovi propisi, a nevjernike čeka patnja nesnosna. O vjerovjesniče, kada htjednete žene pustiti,
vi ih u vrijeme kada su čiste pustite, a onda vrijeme koje treba proći brojite, i Allaha, gospodara svoga, bojite se. Ne tjerajte ih iz stanova njihovih, ani one neka ne izlaze, osim ako očito sramno djelo učine. To su Allahovi propisi. Onaj koji Allahove propise krši, sam sebi nepravdu čini. Ti ne znaš, Allah može poslije toga priliku pružiti. I dok traje vrijeme određeno za čekanje, vi ih ili na lijep način zadržite, ili se velikodušno od njih konačno rastavite i kao svjedoke dvojicu vaših pravednih ljudi uzmite i svjedočenje Allaha radi obavite. To je savjet za onoga koji u Allaha i u onaj svijet vjeruje. A onome koji se Allaha boji, on će izlaz naći. A one žene vaše koje su nadu u mjesečno pranje izgubile i one koje ga nisu ni dobile, one trebaju čekati 3 mjeseca, ako niste znali. Trudne žene čekaju sve dok ne rode, a onome ko se Allaha boji, on će sve što mu treba učiniti dostupnim. Njih ostavite da stanuju tamo gdje i vi stanujete, prema svojim mogućnostima, i ne činite im teškoće zato da biste istjesnili. Ako su trudne, dajte im izdržavanje sve dok se ne porode, a ako vam djecu doje, onda im dajte zasluženu nagradu sporazumjevši se međusobno na lijep način. A ako nastanu razmirice, neka mu onda druga doji dijete.